Dubrovnik je grad sporta, posebice vaterpola. Grad pod Srđem dao je mnogobrojne reprezentativce, osvajače olimpijskih, svjetskih i europskih medalja u muškoj kategoriji. No, mnogi ne znaju da u gradu već godinama djeluje ženski vaterpolo klub, koji iako u sjeni starijeg brata ostvaruje iznimno dobre rezultate. Ipak, krenimo redom, s par riječi o povijesti kluba. A najbolji sugovornik za to je tehnički tajnik, čovjek koji je cijeli život posvetio vaterpolu. Prije važne utakmice pričamo, ajmo malo o povijesti ženskog vaterpolo kluba. Pa ženski vaterpolo klub Jug ima jedno 10-12 godina svoje tradicije i postojanja. U tom periodu su se postigle značajni rezultati. 7 ili 8 puta je klub bio treći u prvenstvu Hrvatske. Prije 3 sezone su juniorke osvojile srebrnu medalju na prvenstvu Hrvatske. Ove godine su naše kadetkinje osvojile prvo mjesto na prvenstvu Hrvatske koje se održalo u listopadu mjesecu u Šibeniku. Kako je raditi u ženskom vaterpolo klubu Jug? Pa moja pozicija je organizacijske prirode, tehnički detalji, organizacija utakmice i sve što treba da bi se jedna utakmica odigrala u smislu bazena i ostalih uvjeta. A s druge strane ono što treba ekipi, odnosno curama u logističkom dijelu. A mislio sam reći da je to jedan jako zanimljiv posao koji je dinamičan, zahtjeva sposobnost, snalažljivost, nadam se da mi dobro ide. Ova sezona počela je tijekom vikenda, pripreme idu dobro. Suradnja s Jugom i sportskim objektima je više nego zadovoljavajuća, što je nužno za kvalitetnu nadogradnju ovog sporta. Kako su tekle pripreme za ovu utakmicu? Pa, pripreme su uvijek isto. Ovo je danas početak seniorke, počinju svoje prvenstvo. I prva utakmica igramo doma, a uvijek je isto. Od ponedjeljka do subote, svaki dan ima nešto za radit. I to je već nekako uhodana suradnja sa javnom ustanovom Sportski objekti Dubrovnik, koja nam daje tehničku podršku u organizaciji svih domaćih utakmica i turnira. Gospar Damir već desetljećima je u vaterpolu, što muškom što ženskom, te je njegov uvid u stanje ženskog vaterpola idealna prilika za upoznavanje ovog sporta. A ženski vaterpolo je na jednoj prekretnici novoj, jer su uglavnom mlađe cure. Reprezentacija ima jedan plan i program po kojem oni rade. Evo ove godine se pojavio još jedan klub, znači sad ima 6 klubova i lakše je za sve. Tako da ima perspektivu, treba raditi, nije lako danas raditi u sportu generalno, ali kad se hoće sve se može. Mora se napomenuti kako je funkcioniranje ipak lakše kada je tu stariji brat VK Jug. Ipak, nije samo Jug partner. Postoji suradnja i na otocima i to sudeći po rezultatima, suradnja je dobra. Ovim putem bih htio spomenuti da ženski vaterpolo klub Jug ima odličnu suradnju sa Jug Croatia osiguranjem muškom ekipom i klubom, jer naše najmlađe curice treniraju u terminu sa muškima. A imamo također jako dobru suradnju sa Korčulanskim plivačkim klubom koji nam je, ajmo reći, podrška i ima nekoliko cura, odnosno 7-8 cura sa Korčule koje su naše igračice i nastupaju za naš klub. Tako da je to jedna isto tako lijepa priča i koja se zakotrljala spontano i mislim da su zadovoljni oni, da smo zadovoljni mi i da će to potrajati i da će to biti još bolje. Prethodno spomenutom suradnjom zadovoljan je i trener koji je u klubu već duži niz godina. Da ne ispadne kako je suradnja samo na otocima, i Konavljani su dali ruke kako bi ženski vaterpolo klub Jug bio što bolji i što uspješniji. Kako ide ženskom vaterpolo klubu Jug? Pa, trudimo se svih ovih godina. Ja sam jedno sa prekidom 10-11 godina u klubu. Trudimo se privući što više cura. Malo je problem jer smo Dubrovnik na kraju Hrvatske i svaka cura koja dođe napuni 18 godina studiranje, ode izvan grada jer je, nema ovdje veliki izbor. Tako i sa curama koje su oko Dubrovnika, isto sa srednjom školom.
Recimo jedna cura nam je skočila, pošla u Split u prvi srednje, jer u Dubrovniku nije bilo sportske gimnazije. Ali trudimo se da privučemo što više cura, pomažu nam i muški klubovi, jer curice do 14 godina mogu igra i za muške. Znači, imaju dobri plivački treneri u vaterpolo klubu Cavtat i u Gusaru, koji primaju curice, a KPK je već odavno na tom dobrom tragu i čak imamo 4 ili 5 curica skoču. Na samom otvaranju sezone, par sati prije prve utakmice, teško je pobjeći od teme prvoligaškog vaterpola, broja ekipa koje sudjeluju u prvoj ligi, te koncentraciji kvalitete i snage. Ove godine je više prvoligaša nego inače. Da, napokon ponovo je 6 klubova, jedan veći dio je bilo 5 klubova, sad je ponovo 6, u Splitu se oformio novi klub, tako da bilo je i govora da bi možda koji klub iz Slavonije, ali eto, vjerovatno njima su financije problem, jer su one isto na kraju i moraju, tako reći, svuda putovati i noćiti. Ženski vaterpolo klub Jug, iako mlad po datumu osnivanja, predstavlja važan faktor ne samo u prvoligaškim natjecanjima, već je i jedna od okosnica popularizacije i unapređivanja ovog sporta. A u ženskom vaterpolu u Hrvatskoj imate seniorke, imate juniorke i kadetkinje. Mi smo već 2 godine nastupamo sa kadetkinjama. U stvari treća nam je ovo i mogu se pohvaliti da smo ove godine bili prvaci Hrvatske u kadetskom uzrastu i tu i generaciju i guramo. No svi koji žive u gradu svjesni su kako se s godinama, kao dio društvenih kretanja i popularizacije sporta općenito, smanjio prostor i želja za vaterpolom, koji je i dalje jedna od okosnica društveno-sportskog života grada. A ne znam, nastojimo mi s naše strane učiniti sve što je moguće. I ove cure starije koje imamo, čak i reprezentativku i bivše reprezentativke, prošle su svijeta, lijepo druženje, lijepa putovanja. Nije to ko prvi put kad se pojavio ženski klub, pa je bilo masovno. Sada je puno više klubova nego prije jedno 15-20 godina. Znači, sami odbojkaški klubovi, svaka općina ima svoj klub. Odbojkaški, košarkaški, judo. Pojavilo se puno i tih plesnih grupa i ovo. I kod roditelja se smatra da je ovo ono isključivo muški sport, što nije. Ja se ne mogu složiti s tim, možda zato što radim, ali puno je taj ženski vaterpolo razvijeniji u svijetu nego muški. I na puno više kontinenta se igra ozbiljniji ta ženski vaterpolo, tako da mi baš to nije jasno. Kako je spomenuto ranije, prva utakmica sezone samo što nije bila počela, pa je momenat kao stvoren za iznošenje očekivanja od utakmice. Pa, gledajte, malo su nas pogodili i ovi praznici i bolesti i nedostatak nekih cura, ne mogu točno rije, a bura iz Splita je, za razliku od prijašnje godine, oslabljena, jer je pošlo nekoliko cura u drugi klub, ali one dobro rade, one su plivački jake, tako da stvarno ne znam, mislim da se s njima može igrati, sad ćemo vidjeti, ipak nemam baš dobar uvid, jer puno mi je cura sa strane, puno ih je na studijama, tako da nismo mogli, sinoć smo nešto malo odigrali, jer za jedan dan se ne može uigrati toliko. Upoznali smo tehničkog tajnika, upoznali smo trenera, napokon je došao red na one koje klubu daju svoj obol kroz nastupe i treninge. Unatoč, uvjetno rečeno, otklonu od ženskog vaterpola među širom populacijom, ove igračice dokazuju kako ovaj sport ima budućnost. Evo nas prije utakmice, kakva su očekivanja od nadolazećeg meča sa Burom i Splitom?
Pa evo, nadamo se da ćemo biti u egalu cijelu utakmicu i to nam je u stvari jedna velika želja. Naravno, neizbježno je pitanje, unatoč negativnim trendovima među ženskim dijelom populacije, zašto vaterpolo? Duga priča. Ja sam još ko malo dijete, 8 godina, doma doslovno plakala mama zašto nisam ja muško da mogu igrati taj vaterpolo. I tako je sve krenulo, znači divlja liga, pa kad sam osnovao klub u Dubrovniku ženski, tako sam krenula na vaterpolo. Amo prednosti ovog sporta? Pa osim što se, svaki sport ko sport, razviješ tijelo i zdravije, eto. Iako je u kloru? Ma, nema veze. Počela sam s vaterpolom negdje od 2003. četvrte godine. Tad se i osnovao klub, ženski vaterpolo klub Jug. I to je bilo to. Tri igrača stoje ovdje, tri igrača tamo. On pušta. Ima lipo prostora, otvori se i zabije gol, napravi sučenje. Mi idioti stojimo tamo i pijemo kavu. Imamo 7-8 bronci u prvenstvu Hrvatske, jedno finale kupa sa ŽVK Jug i sad sam nedavno bila na posudbi za Pošk i tu isto srebro imam skupa. I mlađe generacije prepoznale su vrijednost ovog sporta i važnost treniranja. Među njima i Nika, najmlađa članica ovog kluba. Nika, zašto vaterpolo? Pa ne znam, sviđa mi se taj sport. Što ti se u njemu najviše sviđa? Pa ne znam, volim kad igramo utakmicu i tako. A jesi li razmišljala o plivanju pa si pošao vaterpolo, ti je baš vaterpolo bio prvi izbor? Pa vaterpolo mi je bio prvi jer ne volim baš plivati, draže mi je kad igram s loptom. A koliko dugo treniraš već? Neđe oko 3 godine. A kolika je ljubav prema klubu i sportu najbolje se vidi kroz primjer naše iduće sugovornice koja se vratila iz Zagreba u grad kako bi pomogla kolegicama. Pa prvenstveno zbog toga što volim ovaj sport, volim ovaj klub i ovaj grad i kad me zvala Martina Nadilo, kao bili se vratila. Zapravo dugo sam razmišljala hoću, neću jer ipak nisam trenirala sad naredne 3 godine i nekako prevladalo je moja volja, želja i za pomoć malim curama, da im pomognem koliko budem mogla, tako da vratila sam se. Neizbježno je pitanje zašto vaterpolo. Lucija pak ima uzor u svom sportu, u svojoj familiji. A dobro, tijelo i glava su zapamtili treninge, pa vjerojatno nije bio problem se vratiti. Pa jedino kondicija, kondicija je bila najveći problem, ali išla sam, malo sam trenirala, pošto živim i radim u Zagrebu, treniram sa ženskim vaterpolom klubom Mladost, pa oni su mi omogućili da mogu s njima malo trenirati, pa dobila sam na kondiciji koliko sam uspjela u ovo kratko vrijeme. Sve pitamo, moramo i tebe, zašto vaterpol? Pa da budem iskrena, brat mi se bavio vaterpolom dosta dugo i išla sam njegovim stopama, on je recimo jedan od mojih uzora u vaterpolskih, a ovako životno, tako da njegovim stopama. Unatoč očitim prednostima ovog sporta, djevojke i dalje zaziru od vaterpola. Možda ovaj poziv promijeni nečije mišljenje, jer teško je nabrojati sve razloge zašto je ovaj sport idealan izbor za treniranje i možda životni poziv. Vaterpolo, svi misle da je to težak sport, mislim je težak i da je grub sport, ali mislim da se cure ne trebaju opterećivati tim da li će dobiti batina, neće dobiti batina. Jednostavno to je i prvenstveno i zdrav sport, prvo jer plivamo dosta i to, ali mislim da svi sportovi u vodi su dosta dobri, zdravi, tako da vaterpolo je jedan od tih sportova koje ja preporučam curama, pogotovo ovdje u Dubrovniku jer ih nema. Sezona je pred vratima, prva utakmica samo što nije počela, ostalo je taman toliko vremena zapitati koja su očekivanja od prvog dvoboja i nadolazeće sezone. Ja se nadam da ćemo parirati buri, sad čula sam da su se dosta oslabile, pa nadam se da ćemo uspjeti postići pozitivan rezultat. Sezona ne znam, jer moram vidjeti zapravo kako smo mi spremne, kako su spremne druge ekipe, ali nadam se da ćemo biti među prve tri.
A onda se akcija, hvala Bogu, preselila u bazen, gdje su se nizale akcije, pokazala i dokazala čvrsta obrana te fizička spremnost obiju ekipa. Rezultat je bio neizvjestan, borba sve oštrija, a napetost i umor sve viši, no igralo se kao da je utakmica tek počela. Ipak, ekipa Bure pokazala je da je ovaj put bila spremnija te je odnijela bodove iz Gruža. Gošće iz Splita, unatoč umoru i činjenici kako je tek odsvirana zadnja četvrtina, nisu bježali od razgovora. Odlučila sam se za vaterpolo i zbog toga što je to vrlo lijep sport, volim plivanje i živim u Splitu pa mi je to sve blizu. Zašto golman? Zato jer imam duge noge, duge ruke, pa eto. Utakmica je bila vrlo napeta i teška, ali smo uspjeli se nekako izboriti i naći svoju poziciju. A šesti klubova ove godine, što očekuješ od sezone? Očekujem da će biti vrlo uzbudljiva i zanimljiva i mislim da ovo nikad nije bilo u vaterpolu šest klubova, tako da će biti vrlo interesantno. Kako se gleda na ženski vaterpolo u Splitu? Pa on je vrlo potisnut i u Hrvatskoj i u svijetu, tako da u Splitu imamo dva kluba. I to je već derbi, tako da je to super. Split je puno veći grad od Dubrovnika, pa je za pretpostaviti da je interes za vaterpolom veći. Pitanje zašto vaterpolo nameće se samo po sebi. Zašto vaterpolo? Pa prvenstveno to je sport na moru, volim plivati, blizu mi je kuće, svako lito se kupam, pa eto, zašto ne proba? Mislite u Hrvatskoj ili u Splitu? Pa jako malo, jer niko ne očekuje da će žena trenirati vaterpolo, to je prvenstveno muški sport. A ono, moje godište je sigurno onih broj desetak, ne previše. Zašto je to prvenstveno muški sport? Pa, jel više gledate muški sport, jel više volite gledati muške u vodi ili žene, mislim, to je malo ljublji sport i tučemo se, čupamo se i nije baš za žene. Uz rukomet, koji je trenutno u fokusu nacionalne javnosti, vaterpolo figurira u navodnim znakovima kao najprljaviji sport. Idealne sugovornice na ovu temu su one koje su upravo izašle iz bazena i imaju velik broj utakmica iza sebe. Koliko ima tuče u ženskom vaterpolu? Tuče, pa gledajte, sigurno se tučemo, to je ajme meni, znači pod vodom se cipamo samo tako, ali gledajte, ne znam, ne mogu to procijeniti, ima utakmica gdje izađemo modre, a neke gdje izađemo skroz svježe. Ova utakmica nije bila među onima koje se pamte kao grublje i prljavije, pa su dojmovi i promišljanja okrenuti ka kvaliteti igre. Umorna, jako se plivalo, je bilo malo golova, znači to je rezultiralo čvrstom obranom, dobrim golmanima, tako da smo plivali cijelo vrijeme gore dole i umorili smo se, ali treniramo tako da smo to uspjeli izvući na svoj korist. Thank you.
da vidite u putra ne. Linija obrane, svi šest igrača. Ja kažem... Ženski vaterpolo u gradu, može se reći u odnosu na starijeg brata, vaterpolo klub Jug, tek je u povojima. U manje od 20 desetljeća rada Jugašice su pokazale kako se može iz puno manje novaca, puno manje igračica koje treniraju, ostvariti zapažene rezultate u nacionalnoj konkurenciji. Nakon odgledane prve utakmice ove sezone, borbenost i požrtvovnost i volja Jugašica, zalog su i jamac uspješne budućnosti kluba.